pozdrav mojim pratiocima, a radi sve češćih pitanja kako mutim tijesto koje koristim u ribolovu, odlučio sam da vam snimim jedan kratki klip i prikažem kako ja to radim. Da bi tijesto bilo čvrsto i kompaktno i da ne bi spadalo prilikom zabacivanja, treba ga dobro zamijestiti. U sljedećim koracima ću vam prikazati kako ja to radim. U posudu u koju ja mutim tijesto, uspijem otprilike oko pola kila brašna. I decilitar 200 vode. Zatim to malo promutimo. Malo stisne ova voda. I sad ručno varamo. Kao kad mutimo hleb. Slično tome. S tim što ovo tijesto mora biti čvršće. Ako je žitko, dodaje se brašno. Ako je pretvrdo, dodaš malo vode da ga razrediš. Mada mislim da sad malo žitko. Morat ćemo dodati još malo brašna. Evo, posle nekih 4-5 minuta dobio sam željenu tvrdoću tijesta. Znači, tijesto ovako zamiješano je elastično i tvrdo. Može se zabaciti kako vilo, ne smije da prenja za ruke. I u principu ovo mi služi mjesto lova. Zamutim koliko mi treba jedan dan za ribanje i obično ovo tijesto uveče mutim i stavim ga u frižer do jutra. A ono što mi ostane vratim i stavim u ledaru i valjat će mi za drugi put. Naravno, ono iz ledara isto ostane ovako kad se odludi kao što je bilo. I ovo je jedan od načina na koji ja najviše volim, koji najviše koristim. Ako vam je što ovo pomoglo, drago bi mi bilo.